biti priznati, odličan vjetar u leđa, biti će zalog za dobre rezultate danas u sprinterskom. A u drugoj skupini favoritkinja Ivana Lončarek. Ivana Lončarek koja ima drugi rezultat u povijesti na... Također je krenulo, evo ga predstavnik mladosti iz Zagreba upravo će baciti svoj prvi hitac. Nakon utrka s preponama, krenut će prve utrke u sprint glat disciplina u Zagreb i u šestoj Judita Dadić Ask Split. U ovoj skupini ove godine jedini prijavljeni rezultat ima Anja Slavinić sa 13.48, ali vidjet ćemo kako će otrčati Nika Župa Zagreb sa 11.30. Vidjet ćemo i službene rezultate. Dakle, Eva Mačković, pobjednica 12.46. Imaju ispod 12 sekundi. Oba dvije mlađe juniorke, puno međusobnih okršaja imali su ove godine.